Turčin Oz Sokmen je bio prijevremeno rođena beba. Vid je izgubio još dok je bio u inkubatoru u porodilištu, a ljekari mu nisu mogli pomoći. Njegova najveća želja i cilj je da završi državni konzervatorij Univerziteta Afion Karahisar u Turskoj i da drži koncerte širom svijeta. Porodica mi je bila velika podrška i zahvaljujući njima imao sam sasvim normalan život. Kada sam bio manji, roditelji su me odveli u Njemačku na liječenje. Doktori su rekli da mi ne mogu pomoći, ali su nekako zaključili da imam talenta za muziku, te da bih bilo dobro da se bavim muzikom. Prijavio sam se u dječji hor u Antaliji kada sam išao u četvrti razred osnovne škole. Zamjenik direktora Državnog konzervatorija Univerziteta Afion Karahisar je istakao kako je čelo težak instrument za sviranje, dodavši da Oz Sokmen to radi jako uspješno. Alp sa ponosom ističe kako je bio najbolji učenik u srednjoj školi te poručuje svim osobama sa bilo kojim vidom invaliditeta da ne odustaju od svojih želja. Nakon nekoliko dana izuzetno niskih temperatura, koje su u većem dijelu regije Balkana bile ispod nule, od jučer je nešto toplije i oblačno sa kišom i snijegom. Tako će se zadržati i narednih dana, kažu meteorolozi. Iz Državnog hidrometeorološkog zavoda Hrvatske navode da je u ovoj zemlji danas bilo sunčano, ponegdje i vjetrovito. Najviša dnevna temperatura kretala se od 2 do 7 na Jadranu između 9 i 14 stepeni Celzijusa. Sutra će biti nešto oblačnije, u unutrašnjosti, u noći i ujutro mjestimično sa kišom, a moguće i sa snijegom. Krajem dana i u noći na utorak ponegdje sa snijegom, većinom u središnjim i naročito istočnim predjelima. U Srbiji je danas najhladnije bilo na Kopaoniku, gdje se temperatura kretala od minus 8 do minus 12 stepeni. Najtoplije je bilo u Kragujevcu i Negotinu, gdje je zabilježen minus 1 stepen. Na Kopaoniku visina snijega je 37 cm, a danas i sutra prognozirano je umjereno oblačno vrijeme sa mogućim snijegom na planinama. A u nastavku poslušajte kakve nas vremenske prilike očekuju u našoj zemlji. Kada je Bosna i Hercegovina u pitanju, jutros je u Bosni bilo pretežno oblačno vrijeme sa kišom, a u Hercegovini vedro. Najniža temperatura izmjerena je na Bjelašnici i iznosila je minus 7 stepeni. Razvedravanje je nastupilo prije podne u sjevernim područjima Bosne, a u drugoj polovini dana i u ostalim područjima. Krajem dana u Bosni će doći do novog naoblačenja sa sjevera, koji će u noći na ponedjeljak usloviti snijeg. Najviša dnevna temperatura zraka će biti između 3 i 9, na jugu Hercegovine do 12 stepeni. U noći na ponedjeljak se očekuje slab snijeg, koji će u ponedjeljak tokom dana u nizinama preći u kišu i susnježicu. Na planinama će padati snijega, najviša dnevna temperatura zraka između minus 1 i 3, na jugu Hercegovine od 4 do 8 stepeni. I toliko u centralnoj informativnoj emisiji televizije OBN. U nastavku slijedi sport. Hvala za pažnju i doviđenja.